Nakon duge i teške bolesti danas je u Zagrebu preminuo veliki hrvatski glumac Ivica Vidović. Publiku je osvojio ulogom Tončija Cervantesa u Našem malom mistu, a naklonost mlađih gledatelja stekao je humorističnom serijom Naša mala klinika. Uz brojne kazališne i 50-ak filmskih uloga, predsjednik Republike Hrvatske odlikovao ga je redom Danice Hrvatske. Poštovani Jurg Anđeljen! Veliki i vječni pozitivac, tako obitelji kolege opisuju velikog hrvatskog glumca Ivicu Vidovića. Optimizmom se borio i s teškom bolesti. Preminuo je danas poslijepodne u Zagrebu u 72. godini. Svoj glumački put počeo je na Kazališnoj akademiji u Zagrebu, gdje je diplomirao 63. godine. Bio je član ansambla kazališta teatra ITD i HNK Split, dok je više od 40 godina proveo u svom matičnom kazalištu Gavella. Već u početcima se istaknuo u modernom repertuaru te postao jedan od najistaknutijih glumaca 70-ih. Simpatije publike beskompromisno je osvojio ulogom Tončija Cervantesa u legendarnoj seriji Naše malo misto, kao i ulogom Očelinka u Velom mistu. Mlađa je pa generacije nasmijavao ulogom liječnika u Našoj maloj klinici. A vidim da ste vi, gospodična poslovna. Dobar dan. Uz brojne kazalište, 50-ak filmskih uloga, predsjednik Republike Hrvatske Franjo Tuđman 96. ga je odlikovao redom Danice Hrvatske, dok mu je društvo filmskih redatelja dodijelilo nagradu Fabijan Šovagović za trajan trag u povijesti filma. Bio je doista veliki glumac. Naša je iskrena sućut obitelji.